Polaganjem vijenaca kod spomen obilježja na Boninovu i kod križa na Srđu obilježena je obljetnica neviđenog barbarstva i sile zla koju su istočni susjedi sasuli na slobodarski Dubrovnik. No to je ujedno i početak neviđenog herojstva koje su u sebi nosili branitelji grada. Evo, 1. listopada 1991. godine će ostati u sjećanju urezan svim Dubrovčanima, građanima grada Dubrovnika, svima onima koji su se taj dan zatekli u našem gradu kao početak barbarstva i svega onog najgore što se događalo u vremenima koji su dolazili iza, ali istovremeno se sjećajući herojstva dubrovačkih branitelja i svih onih koji su položili živote za obranu našeg grada. Osjećaji su živi i jaki, unatoč protoku vremena, jer herojstvo tih godina nosi obavezu u sadašnjosti. Pomiješani su osjećaji tuge, patnije, ali istovremeno osjećaj ponosa i činjenice da danas živimo u slobodnom gradu, u neovisnoj, slobodnoj Republici Hrvatskoj, tako da nikad nećemo moći biti dovoljno zahvalni svima onima koji su dali svoje živote kako bi mi danas mogli živjeti slobodno, punim plućima, razvijati naš grad. Svjestan važnosti ovog dana, ali i bremena koje on nosi, je i predsjednik gradskog vijeća koji je poslao poruku istine agresorima. Mislim da je iznimno važno da danas 26 godina nakon srpsko-crnogorskog napada na Dubrovnik progovaramo istinu, jer vidimo da iz Srbije od četnika Vučića svaki dan se krivotvori povijest, ispada da smo napali sami sebe. A istina, suprotno tumačenjima i prekrajanjima povijesti, može biti samo jedna. Pa je važno da nove dane, osim što se poklonimo žrtvi i herojstvu, progovaramo svijetu istinu, da smo se branili, da smo grubo napadnuti i posla poruku mira da se ovo više nikad ne ponovi i nadam se da će konačno Vučić i ekipa u Srbiji pogledati istinu u oči, ispričati se hrvatskom narodu i da zajednički okrenemo bolju budućnost, jer bez toga se dižu nepotrebno tenzije. A tog 1. listopada udarili su agresori sa svih strana. Kako je Don Lasić rekao, ne nadajući se da će napast Dubrovnik, jer nisu imali ni razloga, ni vojnih objekata, ni miješanog stanovništva, udarili su svom žestinom 1.10. u ranu zoru 6 sati iz svih raspoloživih sredstava, znači iz kopna, mora i zraka. Branitelji ne zaboravljaju dan početka agresije. Moj dojam, ja sam kao pripadnik Zbora narodne garde bio smješten u hotelu Neptun. Zapovjednik nas je probudio ujutru 6, rekao počelo je, krenulo, šta je počelo? Sjeli smo u kombije Atlasove, krenuli smo kroz Sustjepan, ljudi na ulicama, na magistrali gledaju, dolazimo u Komolac, kad smo vidjeli pumpu, što su od nje napravili, a mi smo s nekim malim puškama, došli smo na poziciju Svet Jane na Brgat, išli smo prema Parežu, jer smo već držali položaj na Parežu. Prva granata koja je pala blizu nas, niko nije zalegao toliko o našem iskustvu o granatama i ratovanju i svemu tome. I sam Lučić je poslao poruku istočnim susjedima. A njihova teza da nisu napali nikoga, imaju svoj spomenik svojim braniocima, kako ih oni zovu, pa neka pogledaju na tom spomeniku one koji su poginuli 91. gdje su poginuli 91. Eto, toliko. A na nama koji uživamo slobodu je da ne damo zaboravu veličanstvenost tih godina.